Dragi naši orkestrovci, danas ćemo čuti priču o malom pačetu koje je bilo drugačije od ostalih i zbog toga se često osjećalo usamljeno. Iako je na trenutke tužna, ova priča ima važnu poruku, da ne smijemo suditi druge po izgledu i da svatko ima svoju vrijednost, čak i ako je drugi u početku ne vide. Udobno se smjestite i poslušajte priču o ružnom pačetu. Bilo je to jednog lijepog ljetnog dana na selu. Polja su bila puna zrelog žita zlatne boje. Zob se još zelenila, a sjeno je već bilo složeno u mirisne plastove. Uz put su rasli čičci i drugo poljsko cvijeće, a stara seoska kuća stajala je okružena dubokim jarcima punim vode. U toj kući, blizu bare, patka je sjedila na svojim jajima. Ležala je dugo, veoma dugo. Sunce je grijalo, a vrijeme je prolazilo sporo. Ostale patke već su izvele svoje pačiće i odavno otišle na vodu, ali ova je još uvijek strpljivo čekala. Napokon se iz jaja začulo tiho pucketanje. Jedno po jedno jaje se otvaralo, a iz njih su izlazila mala, žuta, pačija djeca, nespretna, ali puna života. Majka patka ih je promatrala s ponosom i učila ih prvim koracima, kako da se kreću, kako da kljucaju i kako da se paze. Ali jedno jaje, najveće od svih, još je ostalo cijelo. Patka je sjedila na njemu i postajala sve nestrpljivija. Činilo se kao da to jaje ne želi puknuti. Tek nakon dugog čekanja i ono se napokon otvorilo. Iz njega je izašlo pače drukčije od ostalih. Bilo je veliko, sivkasto, nespretno i nije nimalo nalikovalo svojoj braći i sestrama. Majka ga je dugo promatrala, zbunjena njegovim izgledom, ali je ubrzo shvatila da pače pliva i kreće se kao i ostali. Tako je prihvatila da je njezino, iako drugačije. Sljedećih dana svi su pačići zajedno izlazili u dvorište i išli na vodu. No, ružno pače nije bilo dobro prihvaćeno. Ostale patke su ga gurale, kokoši kljucale, a u dvorištu se čulo podrugivanje. Njegov izgled izazivao je čuđenje i prijezir, pa čak ni majčina zaštita nije uvijek bila dovoljna. Kako su dani prolazili, ružnom pačetu postajalo je sve teže. Gdje god bi pošlo, osjećalo se usamljeno. Jednog dana, vođeno tugom i potrebom da pronađe mjesto gdje će biti prihvaćeno, pobjeglo je iz dvorišta i krenulo u nepoznato. Došlo je do velike močvare u kojoj su živjele divlje patke. Tamo je neko vrijeme boravilo, ali ni ondje nije našlo mir. Nije osjećalo pripadnost. Njegova samoća pratila ga je kamo god bi pošlo. Jedne noći pače je spokojno spavalo kad je začulo pucnjeve. Došli su lovci i pustili pse kroz trsku.
Ružno pače se u strahu skrilo i ležalo nepomično. Pas ga je čak i pronašao, ali je ubrzo otišao dalje, kao da ga nije smatrao vrijednim plijenom. Nakon tog strašnog iskustva, pače je nastavilo lutati. Put ga je doveo do male kolibe u kojoj su živjeli starica, mačka i kokoš. Starica je zadržala pače nadajući se da će joj biti korisno, ali pače nije moglo ispuniti očekivanja koja su pred njega bila postavljena. U toj kući nije bilo razumijevanja za njegovu čežnju prema vodi i otvorenom prostoru. Što je dulje ondje ostajalo, to je bilo tužnije. Na kraju je pače ponovno odlučilo otići u potragu za srećom. Stigla je jesen. Lišće je žutjelo i padalo, a vjetrovi su postali hladni. Jednog dana pače je ugledalo jato velikih bijelih ptica kako lete nebom. Njihova ljepota ispunila ga je neizrecivom čežnjom, iako nije znalo zašto. To su bili veliki bijeli labudovi koji su se svake jeseni selili u toplije krajeve. Kad ih je pitao može li poći s njima, rekli su mu da mora još narasti. Zima je bila duga i surova. Voda se ledila, a hladnoća je bila nemilosrdna. Pačić je jedva preživio, iscrpljen i promrzao. Jednog dana palo je na led i ostalo nepomično. Neki seljak ga pronađe i odnese u svoj dom. Pačić je bio presretan. Kad su stigli kući, seljakova žena ga je posjela uz topli kamin kako bi se malo ugrijao. U tom trenu je naišla njegova kćerkica i silno se je htjela igrati s Pačićem. Zgrabila ga je i počela stiskati. Njezin je brat načuo da se nešto događa i potrčao prema sestri. Vidio je Pačića u njezinim rukama i oduzeo joj ga. Pačić se jako uplašio i s mukom pobjegao iz njihovih ruku. Kako je pobjegao pod stol, djeca su krenula trčati za njim kako bi ga dohvatila. Izvrnuli su pekmez, prosuli kukuruz, prolili mlijeko i srušili maslac. Pačić je dojurio do njihove majke koja je u rukama držala lonac prepun juhe. Lonac joj je ispao iz ruku jer se i sama uplašila. Pod je na kraju bio prepun prolivenih i prosutih namirnica. Pačić je uspio pobjeći kroz vrata, opet na hladnoću. Nekako je uspio prezimiti i napokon dočekao proljeće. Ojačao je, izrasla su mu velika krila, a njemu je na pameti bio samo jug i velike bijele ptice. Odletio je do obližnjeg jezera u nadi da će sresti svoje prijatelje. I ugledao ih je. Privučen nekom dubokom, nepoznatom silom, prišao im je spreman i na odbacivanje. No u bistroj vodi tada je ugledao vlastiti odraz. Više nije bio ružno pače. Postao je prekrasni bijeli labud. Ostali labudovi su ga prihvatili, a ljudi koji su prolazili divili su se njegovoj ljepoti. No labud se nije uznosio zbog toga. U srcu je nosio sjećanje na patnju i samoću.
i znao je da ga je upravo to dovelo do sreće. Nikada prije nije znao što znači pripadati. Sada je to znao i to mu je bilo najveće bogatstvo. Sad kad smo stigli do kraja, želimo vas još jednom podsjetiti da ova priča govori o tome da svatko od nas ima svoju posebnu ljepotu. Ponekad treba vremena da otkrijemo tko smo i koliko vrijedimo. Ako se ikada osjećate drugačije, sjetite se ružnog pačeta, jer možda ste upravo vi nečiji prekrasni labud. Laku noć.